Lijep pozdrav, rješavamo 12. zadatak Dakića Lezovića. Trebamo odrediti duljinu tetive na nekoj kružnici koja ima promjer 12 cm. Odmah da vam ukažem na grešku koju činite. U brzini napišete promjer 12 cm r 12 cm. Krivo. Promjer je dva polumjera, dakle promjer spaja dvije suprotne točke na kružnici koje je preko središta. Znači ovo je 2r, što znači da je r dvostruko manji, polumjer je 6 cm. E sad, tetivi pripada obodni kut od 30 stupnjeva, 45, 60, 90. Četiri zadatka, mi trebamo izračunati duljinu tetive. Obodni kut, rekao sam vam, čim imamo obodni, pređimo na središte. Ako je obodni kut 30, središnji uvijek dvostruko veći, dakle u prvom dijelu središnji kut je 60 stupnjeva, u drugom 90, u trećem dijelu je 120 stupnjeva, a u četvrtom 180 stupnjeva. Krenimo redom. Tetiva ima središnji kut 60 stupnjeva. Znači neka tetiva, evo je A, B, središnji kut je 60 stupnjeva i polumjer je 1. Dakle, 6 cm udaljenost od središta do A i od središta do B. Kakav je ovaj trokut? Odmah možemo vidjeti. Ako je tu 60 stupnjeva, zbroj kuteva u trokutu je 180. Dakle, ovaj ovdje kut koji ću nazvati sa slovom gama je jednak ovom ovdje kutu, jer trokut je jednako kraćan. Dakle, 2 gama plus 60 mora da 180. Riješite ovo sami, lako se dobije da je gama 60 stupnjeva. Radi se o jednakostraničnom trokutu. Sve stranice su jednake duljine, da, polumjer je 6, tu i tu, a ovo je jednako dugo kao ovo, dakle, i tetiva je duga 6 cm. Dakle, odgovor pod A, duljina tetive je 6 cm. Drugi dio, kut beta je 90 stupnjeva. U tom slučaju skica izgledala 90, što znači da su ova dva kuta po 45, ali pazite, 90 stupnjeva, dakle imamo pravokutan trokut. Tetiva mu je hipotenuza. Dakle, tetiva na kvadrat, hipotenuza na kvadrat, je kateta na kvadrat plus druga kateta na kvadrat. Dakle, ako je kateta duga 6, 6 na kvadrat je 36, plus 36 je 72. Dakle, duljina tetive je korijen iz 72. Kako vaditi korijen iz nekog broja iz kojeg rezultat nije cijeli ili prirodan broj? Jednostavno, tako da taj broj zapišemo u obliku umnoška, znači da se množi, da bar iz jednog izvadimo korijen. No? Sam zna mogu prikazati kao 36 puta 2. Iz 36 mogu izvaditi korijen, to je 6, a iz 2 ne mogu, da. U drugom slučaju, duljina tetive je 6 korijena iz 2. U trećem slučaju, nad tetivom AB, obodni kut je 60 stupnjeva, dakle središnji 120. Evo skica, sve tu 120. Kako ćemo mi izračunati duljinu ove tetive? Jednostavno. Možemo li mi, dakle vidimo jedan jednako kraćan trokut, prepoloviti ga na pola i izvući. Ne kao recimo bude točka C. Na A, C, ovo je središte, pravokutan trokut smo dobili. Tu je trokut, da vidimo. Koliko je duga ova dužina AC? Ako je ovo duljina tetiva koju smo označili na T, onda je ovo ovdje točno pola tetive. Ovo ovdje je polumjer R koji je 6. Pravi kut. 120 smo prepolovili na pola stupnjeva. Dakle, tu je 60 stupnjeva. Pravokutan trok 60 i 90 i 150. Znači da je ovdje 30. I tu je onaj naš zanimljivi pravokutni trokut sa 30, 60, 90. U tom slučaju, kraća kateta je uvijek pola hipotenuze. Evo, u kraću katetu ću značiti seks. Ako ja znam da je R 6 cm, znam da je X 3 cm, a ovaj T pola se znao da je on X puta korijen iz 3. Nadam se da sam ovo dobro. Ili, ako ne znamo da je to x korijen iz 3, što možemo učiniti? To je kateta u pravokutnom trokutu kod koju znamo hipotenuzu i duljinu druge katete. Dakle, ova kateta, t pola na kvadrat, je hipotenuza na kvadrat, dakle jedna kvadrat, minus druga kateta na kvadrat. Idemo sad sve uvrstiti, znači
6 na kvadrat je 36, minus x na kvadrat je 9, dakle to je 27. T pola na kvadrat je 27, da bih izračunao T pola, moram sve korijenovati. Da, neću više imati T pola na kvadrat, imat ću T pola jednako je, i korijen iz 27 ću raspisati opet umnožen dva broja iz koje mogu izvaditi korijen. 27 mogu kao 9 puta 3. Korijen iz 9 je 3, a ova druga trojka ostane otvorena. Dakle, to je T pola. T pola je 3 korijena iz 3. Evo ovdje ću to zapisati, da se vidi, vidi se. Ja ne želim te pola, ja želim te. Ovo je pola od te. Logički, ako je to pola, onda je cijeli te duplo veći. Ili matematički, sve množim s 2. Evo ovdje recimo krivo pa kažete dijelim s 2. Ne, ja množim s 2, da bi se riješio dvojki iz nazivnika. Kad lijevu stranu pomnožim s 2, 2 i 2 se krate, ali samo u glavi krasti i ostane te. 3 korijena iz 3 puta 2 je zapravo 6 korijena iz 3. Evo, duljina tetive u trećem slučaju je 6 korijena iz 3 cm. I četvrti najvažniji slučaj. Obodni put 90 znači središnji 180. Dakle, radi se o tetivi koja se nalazi točno na promjeru. Koliko ona duga? Ako je polumjer 6, dakle 6 plus 6, u četvrtom slučaju tetiva je 6 plus 6 cm, dakle 12 cm. Evo, riješili smo ovaj zadatak, a u sljedećem rješavamo 13. zadatak. Tako će već. Hvala što ste gledali i ovaj video.